Dobar dan, dragi gledalci. U emisiji Dobar primjer. danas sa nama Miloš Panajotović, sportista, 27-godišnji na Mi smo praktično na tvom radnom mestu u teretani. Pričat ćemo o tome, a pričat ćemo i o atletici, odnosno o tračenju. Dobro što se dočekali ovde, I kaži nam, za početak, kako si počeo uopšte se baviti sportom? I šta je bilo, koji sport je to bio prv. Uh, pre svega, dobar dan. Teo bih da vam se zahvalim što ste me pozvali u emisiju. Ovo, pa ja sam prvi sport kojim sam počeo da se bavim je bio futbal. Počeo sam u trećem razredu osnovne škole i imao sam jako veliku želju da uspijem futbal, da budem profesionalni futbaler, ali malo je to teže išlo. I vremenski, kako to je to išlo, je još malo teže. Polako sam odustao, ali jednostavno nisam mogao bez sporta, pa sam ovaj, počeo da se bavim atletikom, pa sam volio jako dosta da trčim. I onda rekao, aj bar u nečemu da, da se pronađem drugom, da pokušam, pa sam tako no, se odlučio za tečenje. U kad si to počeo sa futbalom? Ovdje u Novoj Da, ovdje u, tačnije u Areni Milaš, u Balonu, kad sam bio deti u trećem razredu osnovne da, škole. I igrao sam futbal do 22. godine. I onda sam vidio da to ne ide baš kako treba, a, treba, a već sam bio u godinama. Pa sam onda prestao, zaposlio se, ali sam te da ostanem u sportu počeo sam da trčim i zahvaljujući jednoj drugarici, ona dolaze ovdje u teretanu, isto se bavi maratonom. je njeno ime sada, Nataša Tomašević. Ona mi je rekla kako sam dobar što se tiče trčanja, da bi mogu da pokušam da idem na trke. I ja sam pokušao i onda mi se svidjelo. Onda sam ovdje kontaktirao jednog trenera iz Indije, Mirka Vujakliju, koga bih teo sada da pozdravim. On je prvak u maratonu u Jugoslaviji bio. I tako sam počeo trenaš prozor što se tiče Kaj trčanja. Kaj je bio što si ne, zna, ne rekao, kad si zaključio da bez treninga ne možeš ni jedan dan? Uh, da je 20 tih dvadeseta godina ili ranije? I ranije, ranije. Ja kao mali, bukvalno kao prođe dan, dva bez treninga, već nešto nije to to. Ili kada sam bio bolestan, to je ono katastrofa dve nedelje ležanja kući. To je bilo baš borba. Jednostavno, zavolao sam sport od malena i nisam mogao. I bila mi baš velika želja da budem uspešan futbaler. I nije teško, teško je u stvari išlo i ovaj, bilo mi je baš krivo zbog toga kad sam morao da prestanem, a sam negde morao da se pronađem, rekao, i volao sam trčanje, onda rekao, ajde da pokušam u tome, da uspem koliko može i za sad ide dobro. I to trčiš na duge staze? Da, na, na duge staze, uglavnom su trke na 1000,5 metara, 3000, 5, 7, 10, polomaraton pa po neki maraton. Na znači, 42 tvoj, tvoj trening? Pa trenizi zavisi je trening od treninga, ali uglavnom treningi traju okvirno od 40 minuta pa do dva sata, dva i pol sata. E, Prvo odradim u, u kući ili napolje neke vežbe razgibavanja mobilnosti. Onda posle toga pređem, izađem napolje, malo, malo napravim jogging, od 10-15 minuta, nekad više. Iako je trening dužine, što bi se reklo, onda trčim lagano, ali trčim u kontinuitetu od sat do sat i pol, dva sata, u zavisnosti za koju se trku sprema. Ako... Onda Da, redovno, na centru i dosta njih tako i sviraju iz kola, mašu, ne znam više ni kome se javljam samo. Dobro. Znači da. sat i trčanja to je pređeš? Da, sat i po, pa jedno 20, 20 km, 19, zavisi kojim tempom idem. Kad nekad idem i dva sata trčanja, onda gledam u dva sata da pređem do 25 km u proseku. A kada si prvi put trčao, se sećaš to je 21 km, to je vrlo ozbiljna razdalina, koja je odavde do Indije da si trčao, na primjer. Jeste. A, moj prvi polumaraton je bio Beogradski baš, ali prva trka zvanična je bila Beogradski. Polumaraton samo sam trčao 10 km, trku za čisto da probam, da vidim kako je to. Ovoj, a prvi polumaraton je bio drugi put kada je bio Beogradski, onda sam se prijavio za 21 km i istočio sam ga za sat i 45 km. Tako da nije mi bilo teško, bilo je super. Možda na 17. km sam bio neku osjetio krizu malo u nogama i to pošto se ide i preko Brankovog mosta pa posle preko Adinog mosta i onda tu se malo noge napune, otežaju i tu se osjeti kriza blaga. Kako inače se koncentrašeš na tako duge staze? Mislim, stvarno, 5 pet je strašno dugo da se trče, a kamo 21. Da li nešto podsticaj ne razmišljaš? Da li uopće nešto misliš ili, ne znam, kako šta radiš, kako, šta misliš kad trčiš? Uh, pa jeste, malo što se tiče trčanja, dosta se tu mentalno jačaš kad se, kad se rade dužine i to. Mnogi ljudi kažu, kako, kako, ja ne mogu 400 metara, 500 i to. Ovaj, ali trenutno nekako razmišljamo o životu, dosta, dosta stvari je tako kad dugo trčimo ovaj, razmišljam o životu, šta bi mogao da promenim, šta ću odraditi kući, kako da rešim dan. I ono kad se završi trening, jednaš kad se kući dođe i stušira se, nekako bistrije razmišljam. Onda bistrije donosim odluke šta ću kako odraditi I, ovaj, i pre svega sam zadovoljni i mentalno se osjećam čvršće i jače. O, no to je zanimljivo. Znači, ne razmišljaš da. o sledećem koraku, mislim, kad trčeš. Ne razmišljaš o putu kojem, mislim, ono, gledaš koliko moraš da gledaš, a misliš o nečemu suštinskom pa da, zanimljiv. mislim, mislim na nešto u životu, nešto sa strane, ali baš kad sam na trci, onda sam fokusiran na trku, na vrijeme i to. Ali mi tad nije teško, ali kad trčem recimo sam na polju, onda malo više razmišljam o nekim drugim stvarima. Šta bi mogao popraviti u životu, kako bolje se organizamo oko treninga, učenja i posla i tako. Dobro, znam neke potpuno amatere koji se relaksiraju kad trče ili kad im nešto teško ili pred neki težak ispit ili tako nešto trčanje im pomaže, ne znam, da se relaksiraju pa, i da možda bolje misle ili ne misle. Pa i jesu, zato, čak... zato što trčanjem stresa, se ovaj luč, luči hormon. Ovaj, Luče se hormoni za, za sreću i čovjek je se bolje, uh, bolje osjeća. I mnogi ljudi kažu, kada dođe isto u teretanu, mislim, svaka fizička aktivnost, svaki vid fizičke aktivnosti je dobar, ima benefita, ali mnogi ljudi, ja sam isto primetio i u teretani kad dođu, kaže, ja nekako zaštrenim, ne osjećam se potpuno. I tako, pošto ja treniram i ljude, rekreativce i vodim grupne treninge sa devojkama. Kad im na kraju treninga dam neke malo vežbe kroz uh, kondiciju i to, one kažu, e, sad se dobro osjećam, preznojela sam se i mogu da kući da se istušem, da se oporavim. A ovaj, nekako je potpun, potpuni osjećaj poslije trčanja. A dok kroz neki trening, ne znam, samo snage, nešto ljudi se ne osjećaju ono kao da su nešto vau wow, uradili. Dok trčanje odlučuje, valjda te neke hormone radosti, kad ti završiš, i dođeš kući i se i ono kao, uh, sad dobro se osjećam. A što ti je najteže u maratonu? Jesi pretučio maraton nekad baš 42 km? Ja sam jednom 42 km, ali to nije bilo zvanično, to sam ja sam dobro, išao. Od nove pazove, stare pazove, pa onda prema batajnici, Dak, čisto da probam da vidim. To je bila trka, pošto to je bilo vrijeme korone, ono kada su malo manje bile trke i bile su virtualne neke trke. I to je bila trka za za neku djecu koju su oboljela, uh, ne mogu sjetiti tačno od koje bolesti. Da, ne, trka. Bila je neka uplata i koji istrče samo da slika ovaj, na satu koliko je istrče to i da pošalje. Aha. Pa su oni davali diplome. I onda sam ja rešao na takav način da pomognem njima i da vidim sebe. Kako, kako ovaj, da provjerim Proveri. sebe na 42 km. I istrčao sam za 3 sata, koliko sećam, 3 sata i 49 minuta. Odlično. 42 km. Mada je bilo, bilo, mi jako teško jer sam sam išao po ulicama, ono, ponao sam vodu sa sobom ovaj, i dve neke bonžite i čisto ono, sam sam išao pa sam išao do za stare paze pa znam gdje su bile česme u stare paze pa tamo odem po pa naspijem vode još malo i tako. Či vreme za trčanje je proleće, jesen, leto Pro, je pretoplo. Rano proleće i jesen. Evo ovo vreme sad trenutno, oktobar, novembar, decembar meni je najlepše za trčanje. Neko prosto, mnogi ne vole ove ovaj dane, je, brzo padne mrak i to, ali meni su najlepši dani za trčanje. I stvarno, nekako da su sada trke imao bi možda i najbolje rezultate sad. Sam u nekom, nekom ritmu, mnogo boljem nego kada je leto u pitanju. Leti ljudi mnogo dehidriraju, mnogo je velika većina isparina i onda je mnogo teže trčati. No. Da. Čuje se možda da se mi nalazimo u teretani, iznad nas je isto jedna velika sala, rekao se mi, sa raznim spravama. I sa tegovima, što tako je najzanimljiviji i to vrlo teškim. Pa kako izgleda tvoj rad ovdje u teretane? Odnosno fitness klubu, kako se to još zove? Pa ovako, što se tiče... Ti si trener ovdje? Jeste, jeste, jeste ja sam personalni trener, grupni trener i dežbren trener. Aha, što se dobra. tiče, ovaj, ujutru dolazim ovdje, kada imam personalne treninge, održim nekoliko treninga, onda odem kući, Zavisi da li ću ja ujutro trenirati po, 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 i posle pone, to se zavisi od mojih obaveza. E, doručkujem, nešto malo učim, čitam redovno, da se što više edukujem, da mogu da pomognem ljudima. I posle po, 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 moje radno vreme počinje uglavnom od 3 do 11. Što se tiče dežurstva, što se tiče grupnih treninga i individualnih. U ovoj sali, baš u ovoj sali, držimo grupne treninge. Ovaj... I tako. Dobro, to stiže što ti je svakodnevna obaveza. Imaš neki slobodan dan? Ili teretana radi svaki dan? Da je... Teretana radi svaki dan, samo subotom subotu malo skraćeno radno vrijeme, nije kao radnim danima. A što se tiče dežurstva, ja imam slobodnu nedjelju. ali uglavnom moj vikend je uh, subote, nedelje ili za neku trku, ako idem na neku trku, ili na neki seminar edukaciju koju, uh, koju idem u grad, na, da slušamo trenera, da se što više i formišem, ja kojem da budem bolji što se tiče... Kako si se to... usavršavao kao trener? to, pohađaju se različite kurse? Jesam, jesam, jesam. Prvo sam bio završio za personalnog trenera u Beogradu kurs, pa mi je to nekako bilo malo ovaj, što se tiče znanja. I onda sam upisao u Novom Sadu Health and Fitness System Akademija, koji su u saradnji sa nsm om Nacionalnom akademijom za sportsku medicinu iz Amerike. I njihovi sertifikati su uvaženi u svetu, u Europi I kod njih sam završio bukvalno većinu kurseva koji je bilo i koji su me zanimali. Poslije toga, toga sam nastavio dalje da učim, kupao dosta knjiga kući učim i idem na, na seminare redovno. Uh, pohađam na edukaciju. Skoro sam bio na, u Beogradu na sajmu na fitness kongresu. Uh, što se tiče uh, seminara. Da, tako. Da. Uh -huh. tu, tu, je bilo, tu je bilo dva dana je trajao kongres i bilo je radionica u jednoj sali su bile radionice praktični delovi treninga kako bi trebalo da izgledaju, sprave kako se koja koristi, a u kancelarijama u drugoj sali je bilo uh, teorijsko predavanje. Tako da jedan dan sam izdvojio na praktično, bio ceo dan, slušao trenere, uh, a drugi dan sam bio u kancelariji i teorijski slušao predavanja. Mm. Da li se to nešto od... Koliko se dugo baviš u stvari time kao trener? Uh, kao trener sam mlad, bukvalno. Sad će za mjesec dana, godinu dana kako radim kao trener. A što se tiče sporta, tu sam od malena. Ali Dobro. kao trener sam jako mlada, početnik sam, Dobro. skoro godinu dana. Da. Čini se da je fitness i opšte teretana postala deo standarda, tako da kažem, ne samo mladih ljudi, nego uopšte obrazovnih ljudi. Ja sam imala prilike da razgovaram s različitim i tvoje generacije, različitim ljudima koji se bave najrazličitim stvarima i vrlo su uspešni u tome. Ali uglavnom pomenu da se bave nekim sportom i onda se to uglavnom svede na to da je to u stvari teretana, odnosno fitness klub, I ima i personalne trenere i tako dalje. I sad ne znam kako bi ti rekao što je najvažnije za to rekreativno bavljenje sportom u fitness pa, klubu, u teretanu. Pa, pa ovako, prvo... Prvo, danas ljudi teže da idu u, teretana, u teretane i to zato što su poslovi postali više sedeći. I onda ljudi provode osam sati, sede na poslu za kompjuterom, pa imaju probleme sa, leđe, sa leđima, bolovi u leđima, uh, u nogama, i, ovaj, i druga stvar... Malo se kreću. Ja, ma, pa da malo, uopšte to. Uopšte, da, malo se kreću. Ali hoće da budu, čini mi se, u boljoj fizičkoj kondiciji, da bolje izgledaju, to je isto postao standard za tako, svaki tako, posao. Da, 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 tako je. Ali, pre svega, kod mene dolaze ljudi uglavnom koji rade dosta po kancelarijama ili, ili voze, mnogo sede u kolima i onda dođu sa nekim bolovima. I onda ovaj, najlakše dođe tih sat vremena do odreda, neko uklope u sve te obaveze, nego da izađu napolje da prošetaju ili nešto drugo do odrede. Pa je onda lakše ovo, imam i dosta ljudi koji pre posla ujutru dođe oko sedam ujutro, pola osam, odrade trening, kaže sad sam slobodan, mogu ići na posao i tako. A i očigledno mi lakše da radi s nekim nego da vežbaju sami ili yes. Da srča, ne znam, sami. Uh, Koliko kao personalni trener imaš polaznika, tako da ih nazovem? Pa imam jedno desetak polaznika i dve grupe vodim što se tiče. Jedna grupa je sa devojkama, radimo malo funkcionalniji trening, vežbe za donji deo tela, za stomak, a drugu grupu vodim ljudi korektivno vežbaju. To su uglavnom ljudi koji rade u kancelarijama ili starije žene koji imaju problem sa leđima. I, I to je to što se tiče grupa. I imam na personalnom imam sedam ljudi. Od toga isto par žena koje rade tako po kancelariji. I mladih, mojih nekih drugara i tako. Imao sam i do skoro dva, dvoje sportista, dva futbalera i tako uvek se e malo menja. Da li ima i profesionalnih sportista? Ovdje imate apsolutno opremu i za njihov trening ako im treba, ima, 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 ima. Ali nema baš puno ovdje sportista, više je je rekreacija i rekreativci. Sportista ima za sad Dvoje, troje sportista koji ja znam, futbolera koji dolaze i ima jedna djevojka koja se bavi odbojkom profesionalno na igri u Banja Luci, pa kad tamo nema treninga dođe, ode i sve se, se priprema. Uh -huh. U kom uzrastu počinje treniranje u teretani? U stvari kada nije suviše rano i kada nije kasno da se počne za nekog ko nije trenirao ništa i nije se bavio nikakvim sportom? Osim šetao i plivao ponekad. Naprijed. Što bi se rekao, nikad nije kasno, kako god... A to se... nije, da, da nije da nije, ali da, kad da. si rekao starije žene koje dolaze, koje je to godišnje? God, koliko godina imaju? Kod mene dve žene starije starišću dolaze na korektivno, vežbanje, na korektivno vežbanje najstarije 75 godina. O, dobro. Tako da ono, nikad nije kasno, treba uvijek primjenjivati fizičku aktivnost, a što se tiče mlađe populacije, djeca bi trebalo već od 5-6 godina da krenu sa trenincima, ali o sve da bude programirano njihovom uzrastu. Ono kad kažu kao, jao, ti si mali, tek ulaziš u pobertu, ne možeš u teretane, zato što ljudi to shvataju kao, on će sad ide da diže teške tere, tegove i nešto va, to. Teško ne, teško. ali on treba da ima programiran trening za njegov uzrast. E to, to je benefit. Jer dete koji ima 7 godina, 8, kad pravilno trenira i pravilno izvodi vežbe sa 7-8 godina, ono sa 12 godina je jače i koštano i mišićna masa je mnogo jača nego dijete koje je tek sa 12 godina krenulo prvi put da radi neki trening. A i druga stvar, on sa 7 do 12 godina naučit će pravilno da izvodi tehniku vežbi, uh, nego dijete koje nije vežbalo. Uh -huh. I onda, dete koje dođe sa 12 godina, nije vežbalo, teško je da nauči i već može doći do nekih povreda i sve. Dok ovo dijete sa 7 godina je već napravilo veliki napredak. Samo, problem je kod nas što mi ljudi to ne shvatamo. Uh, jer recimo, to se meni sviđa u Americi, tamo postoje teretane za, za djecu za djecu uzrasta od 5 do 10 godina. Pa dobro, postoji I, kod nas neke školice da, sporta. Pa postoje, nije, da, ali pa. ljudi sve shvataju samo na neke blage one vežbice, neke koordinacije, nešto, ali treba učiti djete i da čučne, da čučne, da uradi sklek, iskorak. A kako da uradi sklek, kad hmm, je mali, onaj ima 5-6 godina? <laughs> pa postepeno, pa može polako, pa mi mu pripomognemo pa sa kolena ili tako. Pomalo. I uvek kako dete vremenski jača, kako raste, i onda treba progresirati i vežbe da bi on konstantno napredovao. Uh -huh. Pa jeste... U stvari, jesi imao nekad grupu, nemate grupu malih, tako? A, ima školicu sporta, ima. vodio sam. Aha. Vodio sam i školicu sporta, ali nisam mogao... I koliko moga... su imali godina? A, od četiri do osam godina. Ajaj. Pa aj. kako je bilo sa ovim? Jeste imali nekog od četiri, pet? mali. Pa jesmo, imali smo, imali smo četiri, pet godina. Pa ono, oni... Njihova pažnja je ono 20 do 40 minuta treninga, to posle toga više, šta god da im pričaš, oni više ne svata. A druga stvar, mora, mora da se pravi neki trening da njima bude jako zanimljivo, a da taj trening ima koristi. Da se ne bi povrijedili ili tako nešto. I ovaj, ja sam vodio jedno vreme, ali nisam mogao na sve strane, pošto i za njih treba posebno i da se uči kako voditi djecu, kako biti, treba biti dobar psiholog prema njima. Ovaj, a vodio sam i druge grupe treninga i personalni, onda nisam mogao na sve strane da učim. Bio sam rasijan mnogo pa sam onda grupu školicu sporta predao devojci koja ide na, na DIF i njoj to ide jako dobro. Ona je, što se tiče i psihičkog rada, sa njima mnogo bolje radi i onda sam ja prepustio njoj to, a ja sam rekao da ja ću se odlučiti na neke druge stvari. Jer ne može, jedan čovjek ne može da radi baš sve poslove. Zato Naravno. i u nekim boljim ustanovama i što se tiče preko drugim zemljama postoje sve posebno. Trener za djecu, trener za ljude koji imaju problem sa leđima, za, specijalizam. Da, da. Zato što je to jako opširna tema i nemoguće da jedan čovjek sve radi. Znači Prost. svaki uzrast ima. Kogod da on uoči i uči, nemoguće. Da. Svaki uzrast ima nekih svojih Da, za da svoj zakon. Ali, meni se čini da su najbrojniji uh, polaznici teretana, tako da kažem, ili članovi fitness klubova, neka srednja generacija možda između 20 i 40 godina. Tako, jeste, jeste. Jest, jest. Tako i kod nas tu, kad uđemo u i gore, kad odemo, uglavnom Ako je taj uzmeđu, uzmeđu, to... možda mlađe Da, da. da mlađe, od 20 do 40 da. godina. Preko toga ima isto nekoliko mislim, ljudi, ali manje prosim. I među onima koji žele da dotaraju liniju. Da, uglavnom je to. Što se tiče ženske populacije, to je uglavnom izgled na prvom mestu. I, i tako. Što se tiče muškaraca i muškarci isto izgled. Ali ovaj, ima ljudi stvarno koji dolaze zbog zdravlja. Pogotovo, kao što smo već napomenuli, ljudi koji rade u kancelarijama ili sjede cijel dan, voze, pa zbog bolova dolaze često u teretanu da... U kom da roku vežbanja. se mogu uh, vidjeti prvi efekti vežbanja? Pa već A da posle, se pridržava, mislim, da bude neko disciplinovan. Pa, pa posle već prvih mjesec može da se vidi neki napredak. Već može da se vidi neki napredak. To govorimo, govorimo o ovoj kategoriji od 20 do 40 godina, na primjer. Da. A kod starijih? Pa kod starijih možda malo ide to postepeno dosta sporije, zato što kako čovjek sve više je, ulazi u, u, već, u više godine, sve postaje teže, jer sporije je metabolizam, sporo se oporavlja, opada koštana mišićna masa i onda. Najbitnije je kad smo u tim godinama 40., 50. i 60. ih da treniramo čisto da bi sprečili taj nagli pad što se tiče i koštane i mišićne mase treningom. I onda oni imaju slab napredak, ali ono, bitno je da, održava, da održavaju to što su donekle stekli. Recimo daću primjer baš mog trenera koji je bio prvak u Jugoslaviji u maratonu, koji se bavio cijel život atletikom. Ovo, on ima sad trenutno 75 godina. On i dalje trenira ovaj, sa ne trenira kao pre, ne tim kontinuitetom, ali trenira čisto održava i usporava proces starenja, opadanja koštane mišićne mase, očuvanje srca, kardiorespiratorne forme treningom. I tako čuva i produžava sebi vek. A ovaj, da je naglo prestao, kad je završio ovaj, da se bavi profesionalnom atletikom, vjerojatno bi dosta brže mu i, i forma opala i ne da Moram, bože, možda da. bi se desio neki smrtni da. slučaj, zato što se i to dešava, to se sportistima uglavnom dešava koji su jako dobri, koji su razvili veliki kapacitet pluća i što se tiče toga, srce je hipertrofiralo, dosta se uveličilo i sad za manji broj otkuca je srca, ovaj ispumpa više krvi u, u mišići i organizam. I sad on kad naglo prestane da radi, može da se desi smrtni slučaj. Da, Tako ne sme da, da ne smiju da, da naglo, zato ja, pogotovo ljudi koji su bavili aerobni sportima kao što su trčanje, plivanje, biciklizam, oni moraju da nastave i dalje da, da radi ne sad velikim kontinuitetom, ali i ono bar svaki drugi treći dan ili dva put nedeljno, da čisto malo nešto odrade da to održavaju. Dobro, rekao sam i da mogu da počnu, da se bave rekreativno i ovisi a 50-60, a da nisu bili u sportu nikakvom pre toga. Može, može. Dobro, uz nadzor. Da, da li u, se uz... dešava da početnici preteruju? Pa jeste, uglavnom im, ima ljudi koji ovaj, dođu i hoće sve odjednom sad, ono, prvi mjesec dana, dok je ta neka želja i onda posle toga ne, već... Ne, upis... proleće. Da, to je ono proleće i onda kao sad ću ja, ili ono do nove godine sad ću ja malo i onda to mjesec dana i onda posle toga ga nema opet. Ali ovaj, najbitniji je kontinuitet. To je svima, mislim to je prije svega meni bilo teško. Ja kad sam bio mlađi sve, ja sam ono, aj sad sad će leto, aj malo da se spremim, aj malo ovo. Ali uglavnom u svemu je bitan kontinuitet. Što ko je se ti... mera uh, treninga za nekog ko sad neće, ne znam, da bude bodybuilder ili bodybuilderka, nego tako da, kako se rekao, se održava tako zbog zdravlja i relativno zbog izgleda. Da li je dovoljno, recimo, tri puta nedeljno po ne znam koliko? Pa je, tjera. sasvim dovoljno. Tri puta nedeljno od, od 20 do sat vremena. Što se tiče, uh, može i dva puta nedeljno trening snage za celo telo, za takve ljude i ostalim danima da upražnjavaju kardio kroz uh, kroz hodanje da, ili še, lagani jogging, što oni mogu da podnesu. Bicikl, ili bicikl, da. da. Jer Svjetska zdravstvena organizacija je prepisala 150 minuta aerobne aktivnosti na nedeljnom nivou minimum. E sad su malo da, to i proširili. Kako je ovo, 150 minuta, minuta nedeljno? Nedeljno. Aerobne aktivnosti i A to trening snage. to su... To to su šetanje, jogging, plivanje, vožnja biciklom i tako. Uh -huh. Uglavnom, to, to su aerobne sportovi. Uh da se vratimo trčanju. U ovoj sezoni koja je za tobom, gde se sve bio i šta ti je onako najdraže bilo. Mi kad smo se odgovarali za ovu priču, se si da prođe Novi Pazar. I ja sam se iznenadila da Novi Pazar ima, u stvari nije to trasa za trčanje, kroz grad se trči, ili tako? Da, kroz grad. gde si još bio ove godine? E, ove godine sam bio, početkom godine prvu trku sam imao u Indiji u martu, bio je kroz Rema. Tu su baš došli profesionalni atletičari. Tu sam, što se tiče profesionalnih atletičara, dosta sam ispod njih. Što se tiče nekih prosječnih i rekreativac, to sam uglavnom među boljima. Budem na trkama među pet, među prva tri. Ali što se tiče kad dođu profesionalni atletičari, tu malo zaostajem za njima. Ali cilj mi je koliko god mogu da napredem, napredem da im se približim. To mi je bila prva trka kroz Srema u Inđiji. Uh, Poslije toga sam išao Išao sam u Beogradski maraton je bio, polumaraton sam išao. I tu si se dobro plasirao? Tu sam se dobro plasirao. Plasirao? Od, od dvije i ili tri hiljade, ne znam tačno. Ne mogu sad da se sjetim učesnika na polumaraton, ja sam bio 33. Opa svaka Tako da, bilo je super i bio sam ono zadovoljan. Prvo mi je bilo ono kao, pošto do sad nikad nisam ušao ni u prvi sto i onda rekao, aj sad uđem bar u prvi sto. I onda kad sam vidio listu koja je izašla na kraju, bio 33. bio sam ono zadar. E Sada ono, moji su ciljevi neki za godinu, dve dana da na polomaratonu bude među deset, što se tiče nekih trka i, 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 i da učestvujem na državnim prvenstvima. Na deset km i na pet km. Tu sam uglavnom, što se tiče moje trenutne forme, uvek sam među 15-20. Cilj mi je da bar bude među deset najboljih u državi, pet to je zajedno sa atletičarima ili? Da, to je zajedno sa atletičarima. Znači, to su zvanična, da, to su zvanična prvena držana državna u Srbiji. Dobro, Prveno. da li planiraš još dugo da se baviš paralelno i trčanjem, odnosno tim svojim trenizima i da budeš ovdje trener? Hoćeš moći to da usklađuješ još dugo? Pa ja se nadam da hoću. Mislim, ono što mene vuče, to je nekako ta želja i to. A pa onda po tome se ostalo ovaj, programira. Malo, malo, je teško, nije baš ono toliko lagano jer ne mogu ni sebi mnogo da se posvetim sad što se tiče i treninga, i iskrene odmora i svega, jer moram i drugim ljudima da se posvetim što se tiče i pisanja i treninga i, vode, i da čitam, da se kojem Razno razni ljudi dođu, nekog bole leđa, nekog boli kuk, neko hoće da smrši onda za sve to postoji različiti protokoli treninga i ovaj, tako da za svakog moram da učim, da se edukujem, moram i za sebe, malo jeste teško, ali nadam se da neću izgurati, Dobro, da... Dobro, mlad si dečka, ono, 27 godina, kakvi su ti želji i planovi u narednih deset godina, na uh, primjer? U narednih deset godina? Pa ovako... <laughs> ne s... možeš Što se tiče, tiče trka, trkačkih mojih planova, što se tiče treninga, mi je cilj, to što sam spomenuo, da učestvujem na državnim prvenstvenima, da bude među to pet top 10, top 5 u Srbiji i koliko god mogu da popravim moja lična vremena na 10 km, 5 i na 21 na polu maratonu i da istrčim još nekoliko maratona, 42 km u neko skorije vreme. Ovaj, a što se tiče poslova kao trener napredovanja u 10 godina, pa cilj mi je da, da da završim još nekoliko akademija, da završim u, u Bosni, u Sarajevu, u Hrvatskoj certifikacije za, za trenera što se tiče funkcionalnog trenera i da u kući futba završim licencu za kondicionalnog trenera. Jer su mi neki ciljevi jednog dana, ako Bog da, da radim u nekom klubu kao kondicionni trener, to su mi neki trenutni ciljevi Dobro. što se tiče trenerskog posla. Laži. hvala ti na ovom razgovoru i želim ti da ti se želje ispune i da napreduješ i postigneš ta vremena i sve što si poželeo. Hvala vama.